Blizu drevnog grada Sikara, pod toplim podnevnim suncem, leži Jakovljev bunar, mjesto bez vremenskih priča. Umoran od svog putovanja, Isus se odmorio kraj bunara, srce mu je bilo ispunjeno božanskom svrhom. Ubrzo mu je prišla Samarijanka s glinenim vrčom, poznatim suputnikom u njenom svakodnevnom zadatku. Zastala je s mješavinom opreza i znatiželje u očima. Kad je vidjela stranca kraj bunara, Isus ju je ljubazno pogledao i rekao: "Daj mi vode da pijem." Bila je iznenađena jer Židovi obično nisu komunicirali sa Samarijancima na ovaj način. Zatim je govorio o drugačijoj vrsti vode. "Kad biste znali Božji dar, zamolili biste ga i on bi vam dao živu vodu, izvor koji nikad ne prosušuje." Žena, zaintrigirana, pitala je kako može ponuditi takvu vodu bez posude. Isus je objasnio da će ova živa voda zauvijek utažiti žeđ, vodeći u život vječni. Onda je Isus preusmjerio razgovor, zamolivši je da pozove svoga muža. Na njezinu licu vidjela se zbunjenost, a zatim šok kad je otkrio detalje iz njezine prošlosti. "Imala si 5 muževa," rekao je, "i onaj kojeg sad imaš nije tvoj muž." Zastala je u čudu, shvativši da on nije običan čovjek, nego prorok. S dubokom milošću Isus je objavio: "Ja sam taj Mesija kojeg iščekujete." U tom trenutku učenici se pojaviše u daljini, vraćajući se iz grada. Zastali su iznenađeni što vide Isusa kako razgovara sa Samarijankom, neobičan prizor. Ispunjena preplavljujućom radošću i otkrivenjem, žena je napustila svoj vrč. Otrčala je prema Sikaru, kosa i haljina su se vijorile za njom, željna podijeliti vijest. Proglasila je svima: "Dođite vidjeti čovjeka koji mi je rekao sve što sam ikad učinila." "Može li ovo biti Mesija?" upitala je. Glas joj je bio ispunjen uvjerenjem. Dirnuti njezinim svjedočanstvom, skupina mještana slijedila ju je natrag do bunara. Okupili su se oko Isusa, željni čuti njegove riječi i razumjeti njegovu poruku. Kad se sunce počelo spuštati, bacajući topao zlatni sjaj, Isus ih je poučavao. Njegove riječi donijele su nadu i razumijevanje, preobražavajući srca i živote. Susret kod Jakovljevog studenca postao je izvor vjere, milosti i novih početaka. Dok su hodali prema gradu, širila se poruka o živoj vodi, mijenjajući mnoge živote.